dobrodošli u još jednu novu nastavnu jedinicu. Ovaj školski sat se bavimo sa tragovima starih Rimljana, rimsko graditeljstvo i komunikaciju liriku prema novom metodičkom priručniku reforme škole za život, odnosno nastave na daljinu. Pričamo o gradovima provincija, možemo reći Panonije i Dalmacije nakon razdoblja Augusta, gdje ćemo pozornost skrenuti na privrednu djelatnost koja je dovela do graditeljskog postignuća i koja je dovela zapravo do, možemo reći, cestovne komunikacije. A prva u tom smjeru zapravo bilješka je vezana uz romanizaciju. Do toga dolazi nakon ustanka dva batona o kojima smo već pričali. Slavoniji to je išlo nešto sporije zbog raznih okolnosti. U Dalmaciji je proces romanizacije išao brže. Kako je proces romanizacije išao brže? Tako je zapravo vjerojatnost da će doći do graditeljskog razvoja identično na području Rimskog carstva biti veća, što je vezano uz zapravo privrednu djelatnost. To u području imamo trgovinu kao najvažniju djelatnost kako na području Panonije, tako i Dalmacije. U Dalmaciji ona je bila dosta raznorodna i dosta razvijenija za razliku od Panonije, čem ćemo nešto više kasnije pozornosti posvetiti. U Dalmaciji je to recimo bila agrarna trgovina vezana uz uzgoj inove loze, uz uzgoj maslinove loze. Kada su u pitanju ostale djelatnosti, imamo stvari koje su stvorile preduvjete za graditeljska postignuća, kao što je bila proizvodnja kamena, cigle, odnosno crijepa, pa neku vrstu opeke, jer oni nisu imali, možemo reći, beton, žbuku i vapno u našem smislu, ali su imali neku svoju inačicu zapravo koja je bila pravi bum tog vremenskog razdoblja, pa možemo reći da su imali najviše tih peći za proizvodnju keramičkih posuda, recimo u Cibalama, odnosno Vinkovcima je pronađeno čak 60 takvih. U recimo Marsoniji, odnosno Slavonskom Brodu, je pronađena jedna na samom trgu Ivane Brlić Mažuranić. Kada su u pitanju ostale privredne djelatnosti, imamo ih stvarno jako mnogo. Recimo vatrogasci, pa zlatari, pa kovači, pa lađari, pa tkaninari. Recimo imamo specifičnu proizvodnju piva iz tog vremenskog razdoblja, specifičnu proizvodnju tunike s rukavima iz tog vremenskog razdoblja. Pa imamo specifične djelatnosti za određeno podneblje, kao što je recimo bila aktivnost vezana za lađe. To je bila neki način panonska flota koja je bila riječna i aktivna, aktualna za vrijeme Augusta. Drugi razlog slabijeg procesa romanizacije u Panoniji je zapravo patrijarhalni tip vezan uz društvene odnose i, možemo reći, obiteljske i rodbinske veze, što je vezano uz razdoblje recimo Augusta i Dioklecijana. To su bile kovnice koje su bile iznimno razvijene na području Panonije, barem su dvije bile aktualne. Sisio ovom prigodom nismo spomenuli. Rimske ceste tijekom Augusta vidimo njihov raspored na temelju izvora koji se nalaze u sferi digitalnom sadržaju na poveznici koju možete uzeti. Gradovi o kojima smo pričali nalaze se ovdje otprilike Marsonija, ovdje je Mursa, odnosno Osijek, ovdje je Cibala, odnosno Vinkovci. Još će biti nešto riječi o Saloni i odnosno predgrađu Splita današnjem i
Puli. Ono što je neobično zapravo, dobro je što cesta ima mnogo. Za to vremensko razdoblje ima i gotovo, možemo reći, 600 km. Ako govorimo recimo za Marsoniju, prva najbliža nekakva odrednica je bila udaljena njihove 33 milje, odnosno gotovo 50 km, ali Rimljani su razmišljali kao Rimljani. Vidimo da te ceste ne rade na integraciji tog područja, odnosno da gravitiraju zapravo prema Dalmaciji ili gravitiraju prema rubnim dijelovima i ekstremnim područjima carstva. Odlično je što postoje ceste, jer uz ceste dolazi vodovod, dolazi formacija naselja, dolazi rimska stražarnica, dolazi trgovina, dolazi siguran novac. Za Marsoniju još možemo kasnije istaknuti neke stvari. Recimo u Puli nastaje amfiteatar koji je bio 6. amfiteatar u svijetu u tom vremenskom razdoblju. Imao je, možemo reći, nezamislive karakteristike iz tog vremena, tako da je recimo dimenzije su iznosile 130 puta 100 puta 30 metara, ima je kapacitet od 23.000 gledatelja, imao je 15 prolaza, radio se u razdoblju kad razdoblje Vespazijana, o čemu ćemo nešto više pričati. Ovdje možemo pogledati kratku animaciju, da otprilike vidite kako je to izgledalo. Imao je sve elemente tadašnje suvremene arhitekture koja je bila potrebna. Ispod je naravno, ispod pozornice je bio, možemo reći, pravi mali grad, odnosno mravinjak za pripreme tih, pa možemo reći, magičnih predstava. Zatim se tu nalazio glavni dio koji je bio posut sa najvjerojatnije pijeskom. Ono što je bilo zanimljivo i fascinantno zapravo da imao nadkriveni dio, odnosno pokretni krov iz tog vremenskog razdoblja, što ni brojni današnji stadioni zapravo to nema, a više ćemo o tome govoriti tijekom gradnje Vespazijana, jer Kolosej ipak bio vrhunski za to vremensko razdoblje. Kada je u pitanju Marsonija, onda osnovne karakteristike koje su važne za samu Marsoniju, da je to bila vojnička diploma iz razdoblja naravno Vespazijana, koja je bila pronađena 71. godine nakon Krista. Za tu diplomu se može reći da je to bila diploma od centurijana Likaja. Ako gledamo, on je upravljao zapravo s jednim brodom koji je kontrolirao, možemo reći, Tirinsko more, a sa flotom je upravljao prefekt i možemo reći da je Likaj bio povezan sa 5. čovjekom države tog vremena. Malo smo pojednostavili stvari, ali činjenica da je Likaj odradio 26 godina službe, da je ta diploma sačuvala 5 izvornih pečata od 7 tadašnjih imena, da je diploma u savršenom stanju, da je iz tog vremenskog razdoblja podijeljeno negdje oko 200 do 500 tisuća diploma, sačuvanih i 257. Ova je praktično među najbolje sačuvanim vojničkim diplomama, možemo slobodno reći, u svijetu, zbog čega je to najvažniji pronalazak tadašnje Marsonije. Ta Marsonija nije imala najviši upravni status kao recimo Vinkovci iz tog vremenskog razdoblja, međutim imala je poštanski ured, carinski ured, blagajnika koji se zvao Marko, to mjesto je bilo dio važne prometnice i to su sve zapravo bili elementi koji su stvarali preduvjete za razvoj kako Marsonije, tako i rubnih područja koje su se razvijale još iz razdoblja sopotske kulture prema pronalascima tih rimskih postaja. Ja bih današnjim terminom zapravo nazvao policijskim postajama gdje je išlo vodovod i